kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobar večer poštovani gledatelji i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u kojoj donosimo. Medulinska luka dobila nove nautičke vezove u komercijalnom dijelu. Dobrovoljno vatrogasno društvo Medulin spremno dočekuje protupožarnu sezonu. O inicijativi za osnivanje odbora za praćenje civilnog nadzora Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun te načinu njegovog rada razgovarali smo sa aktivisticom Zelene Istre Dušicom Radojčić. Plivači i plivačice Medulinskog ronilačko-sportskog kluba Mladost na državnom prvenstvu u Fužinama postigli zapažen rezultat, okrunivši se i ekipno i pojedinačno titulama državnih prvaka. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. Medulinska luka, kao najveća na području općine, uoči ove turističke sezone dobila je nove nautičke vezove u komercijalnom dijelu luke. Zbog višegodišnjeg sve većeg interesa stranih nautičara i turista za komercijalne vezove, općinsko komunalno poduzeće Buža, koje upravlja lukom, krajem prošle godine krenulo je s postavljanjem novog pontona u obliku slova T, na koje su postavljeni novi vezovi. Nakon što smo namontirali pontone, kapacitet luke se povećao za 75 kvalitetnih vezova, kvalitetni u smislu da imamo sad, znači, svaki vez je četverovez, dva mooringa iza vezano sa dva konopa, znači, na ponton. I jedino što nemamo dubinu, tako da smo po tom pitanju zakinuti i nismo konkurentni za neka veća plovila, recimo to tako, ali hvala Bogu, evo u Medulinu imamo marinu do nas koja može prihvatiti takva plovila, tako da je Medulin i općina Medulin i zahvaljujući marini koja je sad nekako uljepšala sam ulazak u Medulin, u Porat i sam Medulin. Isto tako i mi što smo postavili ove pontone, dobili smo na kvaliteti, dobili smo na ljepoti i mislim da će Medulin biti sad još više prepoznat od strane budućih turista, isto tako i nautičara turista. Međutim, iz poznatog razloga njihova je popunjenost upola manja u usporedbi s istim razdobljem prošle godine. Nisu došli, znači, oni naši korisnici luke koji svoja plovila stavljaju u more negdje sa 15.5. i borave tu kod nas do kraja 9. mjeseca. Mahom su to ljudi, korisnici koji imaju tu i stanove. Tako da zbog ove krize koju smo spomenuli, znači, jedan dobar dio njih nije još došao do Medulina i do općine Medulin. A isto tako i turisti koji su isto bukirali po sedmicu, dvije, tri, i oni zbog krize, znači, nisu došli, i tako da imamo dosta vezova na kraju koji su slobodni. Imali možda u najavi nekih novih bukiranja? Bukiranje je konstantno, se dešavaju, znači, na dnevnoj bazi dobivamo po nekoliko mailova, s time da su to u principu bukiranja na sedmičnoj bazi ili na dvotjednoj bazi, tako da nešto će biti, hajde, recimo to tako, od ove sezone izvući će se nešto ako se ne pogorša situacija. Direktor Vojak kaže da su spremni za puno veći prihvat stranih plovila i da ih priželjkuju, te se nadaju da će od ove sezone ipak nešto izvući. U nove pontone uloženo je 2,8 milijuna kuna bez PDV-a. Tvrtka Buža očekuje da će investiciju povratiti za otprilike 5 do 6 godina. Medulinska luka, kao najveća u općini Medulin, ima ukupno 230 nautičkih vezova i 320 komunalnih. Vezovi u komunalnom dijelu svi su popunjeni i za sad se ne planiraju novi. Komunalni vezovi
su malo drugačija priča od ovih nautičkih. Neko će se pitati zašto smo ulagali u nautičke vezove, a trebaju nam i komunalni vezovi. Problem je u tome što komunalne vezove treba isfinancirati iz nekog izvora koji će znači pokriti sve te troškove, a na kraju krajeva trebalo bi neko te troškove i povratiti nazad. Sama cijena veza, komunalnog veza je tako mala da pokriva jedva neko održavanje tekuće, s time da to ne pokriva ni noćnog čuvara, niti administraciju koja je ne mala. Znači, tako da komunalni vezovi će se... Koliko je trenutačna cijena? U svaku godinu, znači unazad 4 godine, ja mislim, znači nismo mijenjali, uvijek je ista cijena, 150 kuna po metru dužno. I to sam htio reći, znači, ako bi se uložilo neka veća svota novaca, prvo otkuda tu svotu novaca povući, znači mi znamo, mogli bi povući jedan dio iz nautičkog dijela, kada se isplati sad ovaj ponton koji sam rekao, znači u 5 godina će se cirka isplatiti, e onda kad se stvori neki višak novaca, onda možemo ići ulagati u nešto što nije povratno, da bimo nekako bili osjetljivi onako za što se tiče domicilnog stanovništva, odnosno korisnika komunalnih vezova. Isto na taj način smo i odmuljili luku prije 2017. Znači, iz onoga što smo stvorili, znači novu vrijednost koju smo stvorili na nautičkom dijelu, iz toga izvora smo napravili, odnosno smo odmuljili komunalni dio luke. Sam komunalni dio luke sam sebe može plaćati utoliko da nešto minimalno se može održavati, a sve preko toga, znači, se financira iz nautičkog dijela luke Medulin. Jedna od novina u Medulinskoj luci je ta što je premješteno izvlačilište za plovila koje se sada nalazi kod ribarskog mola. Ovo tu izvlačilište kod Malina je sa današnjim datumom 1.7. van funkcije i sve se preusmjerava ili za veća plovila u marinu Medulin ili ako su plovila manja, znači na novi slip, novu žlitu kod konobe Mižerija. Znači na ulazu na ribarsko mulo s lijeve strane se nalazi novi slip kojeg mogu koristiti do daljnjega, odnosno tijekom ovih mjeseci prilagodbe, odnosno privikavanja da tu više nije nego da je tamo, slip će biti besplatan. Buža usto upravlja i lukama Polje i Runke u Premanturiji, čije se održavanje financira iz prihoda utrženih u Medulinskoj luci. U lukama Runke i Polje imamo samo komunalne vezove, koji je jedan mali broj i oni su u principu isto samo neodrživi. Tako da mi znamo povući jedan dio sredstava, znači iz luke Medulin, i onda se dodatno ulaže, osim onog što se uprihoduje u lukama Runke i Polje, se dodatno, znači, pomaže isto iz luke Medulin. To nije veliki, to nisu veliki iznosi, ali kad smo radili struju smo to tako na taj način realizirali u luki Runke, a u Uvali Polje smo radili parangal, isto je bio veći iznos koji je sama luka Polje ne bi bilo uspjela isfinancirati, onda smo subvencionirali, odnosno dodali smo sredstva iz luke Medulin da bi poboljšali uvjete vezivanja u Uvali Polje. Što se tiče ulaganja u komunalni dio Medulinske luke, planovi postoje, no zbog novonastalih okolnosti oko pandemije, oni će, kaže direktor Buže, pričekati neka bolja vremena. Plan je uz pomoć, odnosno zajedničkim snagama sa općinom, da pokušamo, odnosno krenuli smo već sa nekim preliminarnim potezima i dogovorima, razgovorima sa jednim projekt birovom, gdje bismo nastavili sa projektnom dokumentacijom i izradom šetnice od ribarskog mula pa prema Vižuli. To nam još ostaje kao jedna crna rupa u cijeloj luci. Do prije malo je to bila crna rupa na Kaštelu. Crna rupa na Kaštelu je riješena da je postala, da smo je zatrpali i na kraju na to zatrpano smo napravili to što danas imamo, a to je lounge Malin i sam Malin koji je u funkciji, koji se vrti i koji je uređen. Isto tako, znači, nam ostaje ta crna rupa
rekli smo od mula, od ribarskog mula pa do Vižule. Evo sad trenutno zajedničkim snagama radimo na tome da isprojektiramo to i da u čim to bude moguće da krenemo u realizaciju tog projekta. Isto tako radi se projektna dokumentacija nastavno na naš cilj kad smo se osnovali 2008. Operativna obala lijevo uz ribarski mol. Znači tamo isto nam je u planu napraviti obalni zid, proširiti taj dio ribarskog mola utoliko da se može napraviti kvalitetna površina gdje bi se onda vadila plovila korisnika komunalnog dijela Luke Medulin, gdje bi se napravili separatori za sve te prljave vode od antifaulinga i od svega toga što nastaje prilikom održavanja plovila tijekom zimskih mjeseci. Inače, Buža upravlja i javnim parkiralištima na području općine, na kojima ovih dana iz poznatog razloga ima sasvim dovoljno mjesta. Za ovu je sezonu angažirano oko 20 sezonskih radnika za potrebe Medulinske luke, parkirališta i rada u lounge baru Malin. Naša TV ekipa ovoga je tjedna posjetila dobrovoljno vatrogasno društvo Medulin, gdje smo s predsjednikom društva Marinom Mihovilovićem razgovarali o protupožarnoj sezoni. PVD Medulin je spreman za sezonu. Mi smo već spremni, znači od drugog mjeseca, kraj drugog mjeseca kada je počela koronavirus, jer smo onda smo se već ekipirali i počeli sa radom. Evo kako ćete ljudi imati angažirano? Evo ovako, znači imamo 30 ljudi koji su, to su interventni vatrogasci, koji znači imaju položen vatrogasni ispit, liječnički pregled, imaju i svu opremu koju trebaju znači imati na požarima. To su ljudi koji su u pripravnosti, koji mogu izaći van u svakom momentu ako se treba. Osim za područje općine Medulin, spremni su u slučaju potrebe za gašenje požara i na području cijele Istre pa i Hrvatske. Ako nas pozove županijski vatrogasni zapovjednik ili glavni vatrogasni zapovjednik RH, mi se moramo odazvati i ekipirati i na područje ili Istra ili cijele Hrvatske. Evo, to smo imali sad prije mjesec dana. Bili smo u Rovinju, zapalilo se smetište i trebalo je doći sa cisternom velikom koju imamo 10.000 litara vode i išli smo na ispomoć u Rovinj. A ove sezone smo imali već, znači, od trećeg mjeseca 3 šumska požara. Znači, jedan požar je bio u Pomeru iznad Marine, Borova šuma, drugi požar na cesti Medulin Pomer, treći požar je bio Valdebek i četvrti nam je bio taj u Rovinju. Sve ste uspješno riješili? Jesmo, evo, sve smo uspješno riješili, znači mi ulazimo u sezonu sa 7 vozila, od toga imamo znači 4 navalna vozila za gašenje šumskih požara, jednu autocisternu 10.000 litara vode i 2 kombija za prevoz ljudstva. Uh-huh. Koji su, evo, sad svi su registrirani, ispravni i čekamo sezonu i sad ćemo uvesti dežurstvo kad da nalog županijski vatrogasni zapovjednik, ovisi o vremenskim uvjetima, ali evo, ko šta vidimo, vrućine su velike, počelo je toplo, očekujemo svaki dan da će doći nalog i mi smo spremni. Znači dežurstvo znači redoviti obilasci područja? Da, to su znači redoviti i jedan čovjek je na domu, na stanici i na telefonu i obilazimo sva područja od Medulina, Pješane uvale, Premanture, znači gledamo da neko ne pali roštilje, neovlašteno i tako. Tako kad nas ljudi vide, ipak je bolje i ljudi su zadovoljni, vidim da kad vide vatrogasce da ipak se pridržavaju dosta reda tu na našem području. DVD Medulin bio je vrlo aktivan i angažiran i tijekom korona krize. Od prvog dana, znači kad se uvela, kad je krizni stožer uveo te pojačane mjere, mi smo bili odmah angažirani, znači patrolirali smo svaki dan. Svaki dan su bila dva naša čovjeka u obilasku svih znači naselja po općini Medulin. Bili smo na punktu kad je bilo zabranjen ulaz iz drugih općina u drugu općinu, između općina, sa policijom na punktu i poslije smo obilazili isto sva područja, jedan policajac je bio i jedan naš vatrogasac. Tako da smo tu odradili oko 500 sati rada, evo.
I većinom smo, menjali smo se svakih većinom 5 dana radi dezinfekcije vozila i tako, tako da zaštitimo i sebe da se ne zarazimo i mi. Evo, na svu sreću i htio bih pohvaliti sve mještane općine Medulin koji su se pridržavali uputa i svega i ako smo ju upozorili, bilo njine drago. Da smo ju upozorili, jer svi su shvatili ozbiljnost, evo, i nije bilo ni jedne zaraze u Medulinu. Zbog pandemije izazvane koronavirusom, društvo je moralo odgoditi i svoju redovnu godišnju skupštinu. Skupština izborna je ove godine, trebala je biti početkom 4. mjeseca koje svake godine, ali zbog epidemiološka situacija je bila dosta loša i tako, i onda smo morali odgoditi skupštinu. I sad smo mislili održati početkom 7. ali evo, sad se počelo opet pojačavati, ali imamo vremena do kraja godine, tako da ako ne odradimo sad ćemo u 9. mjesecu na jesen, jer sad se moramo usmjeriti na požarnu sezonu i biti pripremi za sezonu. A skupštinu ako odradimo, odradit ćemo, znači naši članovi uz županijskog vatrogasnog zapovjednika i zapovjednika JVP Pule u čim manjem broju, tako da neće biti gostiju ove godine, a za naprijed ćemo vidjeti kako bude situacija. Evo, hoće li biti ovog vašeg tradicionalnog natjecanja koji se svake godine održava? Mi se nadamo da da, evo, mi računamo da će to biti, ako se ovisi sve o situaciji sa korona krizom kakva bude, ako ne, mi ćemo ga sigurno održati, mi se već spremamo i isplanirali smo i sredstva financijska za to, to je znači negdje u 10. mjesecu, do onda ćemo vidjeti situaciju, ako bude obavezno ćemo to održati. Jer to već tolike godine bilo bi šteta prekidati. Evo, ja ovim putem želim svim stanovnicima i mještanima općine Medulin i gostima koje je ove godine dosta manje, ako vide neki požar, ako vide neki dim, ako vide neku opasnost da jave vatrogascima, mi smo tu uvijek i mi ćemo intervenirati. Evo, i mogu njim reći da su dosta sigurni što se tiče protupožarne sezone u našoj općini. Spomenimo i to da će se društvu ovih dana priključiti još 3 mladih vatrogasaca nakon završene obuke i polaganja ispita. Krajem prošlog tjedna u sjedištu Istarske županije u Puli održan je 2. po redu sastanak inicijativnog odbora s predstavnicima Istarske županije na kojem se razgovaralo o prijedlozima načina rada odbora kao tijela u funkciji civilnog nadzora nad radom Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. O tome nam je nešto više rekla aktivistica Zelene Istre koja je sudjelovala na sastanku. Još u veljači su predstavnici Skupštine društva Kaštijun, znači Županije grad Pula, obećali da će se formirati odbor za civilni nadzor nad radom tog problematičnog postrojenja. Prošlo je nekoliko mjeseci zbog COVID-a kada nismo ništa uspjeli napraviti, ali prije mjesec dana su započeli pregovore. Predstavnici inicijative građana Čist zrak, duga ljubav, nezavisne struke i Zelena Istra predložili su pravilnik o radu, znači čemu bi služilo to vijeće za taj odbor za nadzor rada Kaštijuna, koje bi njegove ovlasti bile, kako bi funkcioniralo, kako bi se imenovali članovi. Županija se s time nije složila, nego je predložila svoj prijedlog, bili smo na sastanku prošli petak i dogovorili smo da će, znači, županija formirati radnu grupu, civilni nadzor nad radom Kaštijuna, koja će se sastojati, znači, od predstavnika nezavisne struke, Udruge za zaštitu okoliša, u ovom slučaju Zelene Istre, predstavnika lokalne zajednice, odnosno građanske inicijative Čist zrak, duga ljubav. Cilj te radne grupe bio bi da osigura transparentnost rada tog problematičnog postrojenja, zaštitu zdravlja i zaštitu okoliša. Da se rad postrojenja ustroji na takav način da se poštuje hijerarhija gospodarenja otpadom, principi održivosti, i temeljni preduvjet naše grupe koja je bila na pregovorima bio je taj da imamo pristup apsolutno svim informacijama i da te informacije možemo kasnije plasirati u javnost. Predstavnici županije s time su se složili. Odgovor smo trebali dobiti krajem ovog tjedna, međutim danas su nam se ispričali i odgodili su na sljedeći tjedan jer su zauzeti izbornim aktivnostima. Radočić dodaje da je zbog korupcije i klijentelizma koji su rašireni u našem društvu, a kojima su zahvaćena javna poduzeća, važan njihov civilni nadzor. I zbog toga je jako važno
ustanovljavati ovakva tijela civilnog nadzora na radom javnih poduzeća. Jedan nevjerojatan korak je učinjen i samim time što je predstavnik građanske inicijative Čist zrak, duga ljubav ušao u nadzorni odbor. To su stvari koje bi se trebale događati u svakom javnom poduzeću. U čemu je ona temeljna razlika u načinu rada odbora, prijedloga kojeg ste vi predložili i županija? Znači, mi smo predložili da taj odbor, mi sebe zovemo kao inicijativnim odborom za inicijativnom grupom za osnivanje tog odbora, a članove odbora birali bi javno, znači objavili bi javni poziv i rekli bi naročito predstavnicima nezavisne struke da se kandidiraju za rad u tom odboru koji je volonterski. Znači, jedan od temeljnih uvjeta da se ne plaća i da to ljudi rade samo iz želje i potrebe da rade u javnom interesu. Da ima pristup informacijama, da članovi budu, znači, i predstavnici lokalne zajednice, jer ona najviše pati i ima najviše problema zbog toga, i predstavnici udruge za zaštitu okoliša. Mi imamo strukturu, organizaciju, lakše se nosimo i sa propisima i sa administracijom i naravno ta nezavisna struka. Međutim, županija je za uzvrat bila predložila da se formira, da se potpiše sporazum o mogućoj suradnji sa Zelenom Istrom na nadzoru nad radom Kaštijuna, na čemu mi nismo pristali, na što nismo pristali zbog toga što to jednostavno nema smisla. Lokalna zajednica je ta koja ima najviše interesa da to postrojenje radi u skladu sa zakonom i sa mjerama zaštite okoliša, i to zapravo i je smisao cijele radne grupe, da ona ima različite segmente javnosti. U javnosti postoje zbilja kvalitetni stručnjaci koji mogu dati svoje mišljenje i oni su nam nužni da bi mi interpretirali niz dokumenata koje ćemo dobivati na uvid, a nismo svi dovoljno stručni da ih možemo shvatiti. Kažem, na sastanku prošli petak županija je prihvatila naš prijedlog i sad ćemo vidjeti kako će se on formalizirati. Nema nikakve prepreke da se to, jer županija je u jednom trenutku bila rekla da postoje pravne prepreke. Međutim, mi smo im ukazali na činjenicu da je bez ikakvih prepreka u prosincu 2019. godine osnovala radnu grupu za koordinaciju rada Kaštijuna, čiji su članovi predstavnici komunalnih poduzeća u Istarskoj županiji. Dakle, nema nikakve pravne prepreke da se ne osnuje jedno ovakvo društvo. Ponavljam još jednom, temeljni preduvjet je pristup svim informacijama, znači da se u tom poslovniku o radu ustanovi kako će članovi tog odbora jednostavno dolazi do svih informacija o radu tog postrojenja. A kako bi se u radu županijskog centra uklonili svi nedostaci, a njih je, kako su i sami rekli čelni ljudi gradskog poduzeća Kaštijun, 400-tinjak, grad Pula i Istarska županija odobrili su kreditno zaduživanje spomenutom poduzeću od 20 milijuna kuna za uklanjanje navedenih nedostataka. Međutim, kako ističu u Zelenoj Istri, problem je nedovoljnog ulaganja u odvojeno prikupljanje miješanog komunalnog otpada, kojeg grad Pula odvaja svega 5, a Istarska županija 11%, a prema direktivi Europske unije do kraja ove godine taj udio trebao bi biti najmanje 50%, što samo govori da smo još daleko od toga. Postoje neke druge regije u Hrvatskoj koje imaju puno bolje odvojeno prikupljanje otpada, i zato je meni žao što se tako silno veliki novac sad koristi u Kaštijun da bi se u redu poboljšao sustav ventilacije i pročišćavanja zraka. Očito nije bilo dobro projektiranje, neke greške su u tome bile, kad sad tek godinu dana nakon otvaranja postrojenja moramo dodatno ulagati novac u to. Ali da se povećavaju kapaciteti, dodatne plohe za odlaganje, to jednostavno nema smisla. Međutim, to je ono što su oni poduzeli i tvrde da će to biti okončano do 30. srpnja. Velika je sreća što zbog COVID-a neće biti one velike količine turista. Inače bi i ove godine imali potpuno istu situaciju kao i prošle godine. I zato ističe Radojčić, jako važno je da oni koji su zainteresirani i imaju neko znanje uđu u taj odbor da bi mogli raditi na tome da se vidi gdje u sustavu postoje poboljšanja, gdje postoji inertnost i kako promijeniti smjer u zbrinjavanju otpada kao korisne sirovine. I za kraj jedna sportska vijest. Ronilačko-sportski klub Mladosti iz Medulina, Ronilački klub Centar iz Medulina i klub podvodnih aktivnosti Uljanik Pula sudjelovali su na 4. kampu podvodne orijentacije na jezeru Lepenice u Fužinama. U sklopu kampa održano je i 29. državno prvenstvo u podvodnoj orijentaciji te 4. državno prvenstvo u podvodnoj orijentaciji za djecu sa disalicom.
U kampu se učilo disciplini podvodne orijentacije sa ronilačkom bocom te na diselicu bez ronilačke boce. Plivale su se pojedinačne discipline M-Course, 5 points i Star. Robert Čupev bio je prvi u disciplini 5 points, dok je u disciplinama M-Course i Star bio treći. Prošlogodišnja evropska prvakinja Ema Ivetić je u disciplini 5 points bila druga, M-Course treća, dok je u disciplini Star bila prva, a među juniorkama je zasjela u svim disciplinama. Lea Ikić-Čupev je bila treća u disciplinama Star i 5 points, te je pobjedila u disciplini M-Course. Marko Sremec slavio u disciplini M-Course. Luka Bohać među juniorima osvojio je treće mjesto u disciplinama Star i M-Course. Marko Kafola također među juniorima je bio drugi u disciplini Star. U ukupnom poretku mladost je osvojila prvo mjesto među ženama i ukupnom poretku, dok su u muškoj konkurenciji zauzeli treće mjesto. Uljanik je među muškim natjecateljima osvojio drugo mjesto. Po četvrti puta održano je i državno prvenstvo u podvodnoj orijentaciji za djecu sa disalicom, gdje se plivala disciplina Reperi 5 u kategorijama mlađih kadeta, kadeta, mlađih juniora i juniora. Karlo Reljanović je sjajnom trkom doplivao do bronce među kadetima te zlata među mlađim kadetima. Luka Kasalo je bio treći među mlađim kadetima. U kategoriji kadetkinja Barbara Matika je bila druga te prva među mlađim kadetkinjama. Ana Meden zauzela je broncu među mlađim kadetkinjama. U ukupnom poretku mladost je zauzela prvo mjesto i među djevojčicama i dječacima kao i ukupno. Čestitke mladostašima na još jednom uspjehu. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno u starom terminu, četvrtkom u 20:30. Do tada lijep pozdrav ovdje sa Medulinske rive. Od kamena zemlje škrte i ribara od davnina, to je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela, to je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje, Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore.